Dobrodošli u AB Plus aplikaciju na portalu AB.hr. Kao što vidite, ovdje se nalazi naslovna stranica aplikacije. Zapravo se prikazuje izvještaj. Tema ovoga videa je kako unijeti kulture na poljoprivredna zemljišta. Prvo što treba kliknuti je na unos kultura. Tada vam se otvara polje za unose. Za primjer su ovdje unešene neke od parcela da se može vidjeti što sve aplikacija radi. Za sve detalje možete kliknuti ovdje na uputstva gdje vam se nalazi opis za unose. Idemo redom proći što koja oznaka predstavlja. Znači gore možete vidjeti ARKOD preglednik gdje vam piše na uputama gdje su označeni brojevi sa zelenom bojom. Znači ako kliknete na ARKOD broj automatski vam se otvara vašu parcelu. Sljedeća oznaka je ekološka proizvodnja, ona vam je označena ovdje sa zelenom bojom. Zatim imate zemljište kojemu ističe najam, ono je označeno ovdje smeđom bojom. To znači da vam ove godine ističe zakup zemljišta. To također možete vidjeti i u izvještaju zemljišta. Sljedeće značenje je ESP, to su zapravo ekološki značajna područja. To jest u zemljištima kao u prošlom videu što smo naveli gdje se unose dužni metri pojaseva uz kanale ili šumu ili dužinu jaraka. Tu vam se onda prikazuje za koje parcele koristite pojaseve u proizvodnoj godini. Nakon toga imate 3 različita listića. Kao što vidite ovdje vam je zelena oznaka da na toj ARKOD parceli imate zasijanu leguminozu. Ljubičasta je da imate konzervacijsku proizvodnju. A smeđe je ako ste unijeli u gnojidbi stajski gnoj. Sljedeće možete vidjeti stupac kultura u kojem imate 3 različite boje. Ako vam je kultura označena crno znači da nemate nikakav postrni usjev iza osnovne kulture. Ukoliko se nalazi zelene boje tada vam se nalazi postrni usjev kao leguminoza te vam dalje ulazi u izračun. U konačnici ako vam je smeđe boje to znači da ste posijali postrni usjev, primjer rolu. Zapravo usjev koji ne ulazi u nikakva dodatna plaćanja. Sljedeći simbol obilježava kulture koje se nalaze u proizvodno vezanom plaćanju. I zadnji simbol označava geotagiranu parcelu. Ukoliko geotagirate parcelu kada dođete na njivu, filtr vam izbacuje samo nju i po tome vam je lakši unos mobitelom, stoga ne morate pretraživati sve parcele. Ovdje možete vidjeti kućicu sa godinom, to vam proizvodna godina koju unosite je jednako kao i zahtjevu za poticaj. Gore lijevo možete vidjeti unos po parcelama, a na sredini unos po kulturama. Ako kliknemo na unos po parcelama onda idete korak po korak za svaku njivu. Posebno to preporučujemo samo kada unesete sve parcele pa želite nešto izmijeniti na jednoj njivi. Za prvi unos najjednostavnije je ići unos po kulturama. Ovdje sa lijeve strane vidjet ćete kućice sa kvačicama ili bez kvačica. Ako vam se nalaze zelene kvačice znači da ste te kulture unijeli na njive, ukoliko ostaju prazne kućice one još nisu unešene. Znači idemo na neunešene parcele. Ako ste već imali nešto unosa sa 3 unesena zemljišta te vam filtrira samo parcele koje nisu unešene. Prvo idemo na odabir kulture. Znači odemo na primjer žitarice. Odaberemo pšenicu i klikamo ovdje. Znači redom gdje vam se na kojim parcelama nalazi pšenica. Zatim ako planirate ići na te sve pšenice sa postrnom ili zelenim pokrovnim usjevom kliknete ovdje. Ukoliko želite koristiti konzervacijsku proizvodnju možete kliknuti ovdje. Zatim idete na spremi unos i te parcele su vam unešene pod pšenicom. Zatim ponavljate postupak isto za sljedeću kulturu. Nakon što unesete sve kulture tada možete ići na zaštitu ili gnojidbu. Zaštitu možete unositi isto. Znači ovdje desno imate oznaku plus, izaberete kulturu. Naziv sredstva. Upišete sredstvo koje ćete koristiti. Zatim dozu i datum tretiranja. Kad to potvrdite sva zaštita, za tu kulturu će vam biti unešena. Naravno da možete sve unositi i kroz jedan unos. Svaki put kad stisnete plus možete odabrati kulturu i tretiranje. Kad to sve unesete stisnete spremi i kulture su vam unešene.
Isti postupak se koristi i u gnojidbi. Znači odabirete desno plus. Odabirete kulturu. Zatim birate koje gnojivo ste koristili. Upišete količinu. Datum kad ste tretirali. S tim da ovdje možete birati i stajsko gnojivo. Ukoliko primjer koristite mjeru za stajski gnoj, nakon svih unosa imate automatski ispunjen obrazac za tu mjeru. Dolje vidite tablicu sa nekim od informacija. Znači stupci zaštite i gnojidbe vam prikazuju broj tretiranja po parceli. Zatim stupac analize vam govori koje godine ste napravili analizu tla. Dok vam stupac kulture govori koju kulturu imate zasijanu na toj parceli. Što se tiče analize zemljišta, ono se mora unositi po parcelama zato što svaka parcela ima svoju analizu. Odaberete parcelu u stupcu naziv zemljišta. Sa desne strane vam se nalazi polje za analizu tla. Nakon svih unosa možete otići na izvještaj. Tu ćete onda vidjeti kolika vam je ukupna biljna proizvodnja. Bruto rashodi ili prihodi, oni su vidljivi tek nakon unosa u kalkulacije. Zatim imate postotak svake kulture, koliko je zasijano svake kulture. Onda odete na zemljišta. Ovdje vam piše kad vam ističe zakup od kojeg zemljišta. Tu vidite da li imate dovoljno za leguminoze. Koliko imate konzervacije. Koliko ste tretirali zemljišta stajski gnojem. Koliko imate postrnog usjeva. Da li udovoljavate neke od tih uvjeta. Te zadnje su vam dužni metri pojaseva ili jaraka. Također, možete kliknuti dolje na gnojiva i zaštitna sredstva gdje će vam se prikazati koliko ste čega ukupno primijenili. Sve obrasce ćete moći generirati u dokumentima, što ćemo vam pokazati u narednim video prilozima.